noć želim. Idemo dalje sa emisijom. Ja vas čekam. Dakle, ovog tjedna o 19. datuma će mjesec biti najbliže zemlji u posljednjih godina. Zadnji puta kada je bio toliko blizu zemlji, ja moram priznati sam još uvijek bila kod svoga tate. Nisam još bila tu. Koristim ovo vrijeme, koristim ovu noć. Petak je započeo. Venerin dan. Nastavit ću kasnije. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Hvala, dobro večer. Ja vas zamolio... Recite, u emisiji ste, pričajte slobodno. Ako bi molili... Recite. Ako bi vas zamolio lijepo. Recite, konačno pitanje i datum rođenja. Moj datum rođenja nije bitan, nego bitne su vaše sise. Dobro, hvala vam lijepa gospodine. Za takve i ostale primjedbe nazovete 060 2 dvojčice 2 trojčice. Idemo dalje sa emisijom. Kak je čovjek to uspio vidjeti, ali dobro, ajde nek mu bude. Koristim energiju mjesečeve svjetlosti. Energiju, što je 14%. Mjesec svijetli. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Mogu li ja u kovertu?